Točno u podne nekoliko tisuća posjetitelja 2023. ispratilo je u Fužinama. Glazba, kobasice, kuhano vino i dobro društvo, unatoč kiši, pružili su idealne uvjete za ispršaj stare i zagrijavanje za doček nove godine. Super, odlično nam je! Ljudi iz raznih krajeva Hrvatske u Fužinama su proveli zadnje sate 2023. A u novoj godini mnogima je najvažnije samo jedno. Zdravlje i od toga sve polazi. Ako si zdrav, znači imaš volju za život i doći i novac. Mislim da nam zdravlje svima treba, mir i to je to. Sretnu, zadovoljnu obitelj. Svima sve najbolje. U 2024. Fužine ulaze slaveći 150 godina organiziranog turizma, a njihovi prvi turisti bili su Riječani koji su dolazili vlakom.